Kad sam bila mala djevojčica, imala sam običaj zalutati, nestati. Kako sam znala i umjela iskoristiti priliku i hinski se otjeti tiho iz mamine ruke i pogleda na čavrljavom se ljudima oko nas. Socijalno dijete, na tapnju. Jednom prilikom bili smo na plaži, pričali mama godinama kasnije. I kaže, bila si u dječaku, s nekakvom djecom, igrali se, ja se okrenem i sa dalje u mojom mlađom sestrom nešto čumura na internacionalnom jeziku beba zvanom Bubu Gaga. Vlaste gore u kafiću, u vladu sjedi i čita novine, puši, uživa na moru, što dalje od samog mora, kao i uvijek. Odjednom pogledam prema dječaku, vidite tebe. U panci se okrećem oko sebe i vidim te par metara dalje, sjediš sa nekom drugom porodicom, jedeš bananu i pričaš s njima, koji je najnormalniji. Dođe u brzinom svjetla do tebe i tih ljudi koji mi kažu da si ti samo prišla i počela pričati o tome kako je tvoj tata vlast mirnijač. Ja sam tada imala 8 godina. Jer sa 8 godina sam ja uspjela skontati da ime mog tate i gozbena vrata otvara. Jer je uvijek imao ne samo lijepo, već iskrenu i jako riječ. I tako bih ja lutala i svima se hvala da je moj tata smirujući, uvijek sretna i ponosna jer bi u odgovoru, u reakciji tih potpunih stranaca uvijek naišla na široke osmijehe, prepoznavanje i duboko poštovanje. Pa bi se otrebala za bananu u čokoladu koju mi uopšte nisu u životu pali. Nego eto, nije se kurva. Kasnije će meni vlasti reći da možda nije bilo baš najbolja ideja da ja s njima pričam da je to moj tata. A nadam se da svi okupljeni ovdje znaju zašto. Bio je beskompromisan čovjek i novinar. Borbenog duha koji mi je dotakao mnoge živote svojim vječnim, poštenim i iskrenim analitičarskim tekstovima i izuzetno neovisnim karakterom. Također obožavaju pjevat, mada ga je bilo teško slušati, to sam ako nije tata i voliš da možeš im svijetu. Tako je tata naučio mene i Danju, kad smo bile malešačne, da na pamet pjevamo skupa s njim pjesmu Turner Rock, u prijevodu Povratak. Jer je jedno vrijeme sredinom 90-ih samo to pjevao sa velikim zrakom. Čućemo tu pjesmu za par minuta. Ja mislim da je u toj pjesmi pronašao cjelokupnu emociju koju je osjećao kad smo se vraćali u posljednjem Sarajevu. I tek kad sam malo odrasla, palo mi na pamet da pročitam prijevod, jer melodija mi nikad nije izašla iz glave, upatlo se kako je bio uši i uzdrgnuto. I na moje zaprepaštenje shvatim da je to jedna jako tužna pjesma. A sjećam se da smo i mi porodično pjevali na sva zvona sa ogromnim osmijehom na licu. Jer je suština te pjesme bila sretna, a to je da se vraćamo naše jedine voljeno Sarajevo. Tek kad sam shvatila koliko je tužna pjesma, kom tam pa tati ti nisi normalno da si ovo nas učio pjeva tako sretno. A to je bio Lasta, optimista i u najgorim situacijama. Dirigent koji pretvara i tužnu melodiju u sretnom doživljaju. Takav je bio uvijek, takav je ostao i sam na kraju. Danas smo svi skupa tu, tata. Da te otpratimo na posljednji vijek. Ipak si ti naša vlasta i nikad nije bilo sumnje da te moramo pustiti da letiš. Jedino, vjerujem da je svima ovdje žao što se ovaj put na povratak uradio. Ovo je tvoja daje, ovo za ovdje.